Izuzetno je jutros bilo svečano na Širokom, pred Širokobriješkom gimnazijom, gdje je svoj današnji, inače prvi posjet Hrvatskoj zajednici Herceg Bosni započeo predsjednik Hrvatske dr. Franjo Tuđman. Predsjednika svih Hrvata ispred Širokobriješke gimnazije pozdravio je profesor Stanko Jurinić. Nakon toga predsjednik Tuđman je presjekao svečanu vrpcu, čime je na simboličan način otvorio obnovljenu Širokobriješku gimnaziju, na daleko poznatu i priznatu kulturnu ustanovu. Poslije obilaska Širokobriješke gimnazije predsjednik Tuđman imao je razgovore sa članovima predsjedništava HDZ-a Bosne i Hercegovine i Hrvatske zajednice Herceg Bosne. Istakao je kako su se i na jučerašnjem sastanku i Lord Owen i ostali predstavnici svijeta uvjerili koliko Hrvatska podržava suverenitet Bosne i Hercegovine, ali istodobno želi i da Hrvati u njoj budu istinski suveren i jednakopravan narod. Rekao je na kraju, pozivajući na razboritost i odlučnost, da je svijet uvjeren kako bi sankcije protiv Hrvatske bile nepravde. Potom veliki skup kakav Široki nije zapamtio. Uz himnu Lijepa naša dopredsjednik HVO-a Predrag Kožul pozdravio je predsjednika Tuđmana u ime više od 10.000 nazočnih ljudi ovog grada i kraja. Skup je potom pozdravio i veleposlanik Hrvatske u Bosni i Hercegovini Zdravko Sančević. Magistar Mate Boban je zahvalio u ime Hrvatske zajednice Herceg Bosne predsjedniku Tuđmanu i istakao odlučnost Hrvata u Bosni i Hercegovini da budu i suveren i konstitutivan narod. Mi u Bosni i Hercegovini imamo svoje pravo na Bosnu i Hercegovini i nikada ništa nismo tražili nego pravo, svoje hrvatsko pravo na Bosnu i Hercegovini. Jednako pravo naspram drugoj dvojici. Jednako pravo naspram muslimanima i Srbima. A u toj Bosni i Hercegovini pravo na sebe. To smo sve kroz političku opciju Hrvatske demokratske zajednice implementirali, ugradili u Vance-Owenov plan koji smo i jučer konačno dogovorili sa muslimanima da ga im uspostavimo u mogućim oblicima i u mogućem prostoru. Veliki aplauz upućen je nakon toga ministru Gojku Šušku, čovjeku koji je toliko uradio na obrani cijelog hrvatskog naroda. Šušak je među ostalim kazao: mi smo i previše dali i za ovaj brijeg i za Hercegovinu i na oltar domovine Hrvatske, da bi se sad mogli opustiti i ne shvatiti to ozbiljno, da to obavezuje, da su ovo najkritičniji trenuci kad vi ovdje i oni što vas gledaju s crkvenog balkona, koji su nas vodili cijelu ovu povijest, sačuvali hrvatstvo u ovim krajevima, morate odigrati povijesnu ulogu. Mi smo juče u Međugorju dogovorili da je Mostar hrvatska provincija. Mi smo dogovorili da u Srednjoj Bosni, u Travničkoj provinciji stoluje guverner Hrvat. I tako će biti u Bosanskoj Posavini kad dođu bolja vremena, ali će doći. Predsjednik Tuđman je u svom govoru zahvalio ljudima Širokog i cijele Herceg Bosne na svemu što su dali u očuvanju hrvatskog bića i duha, naše opstojnosti od Vukovara do Dubrovnika, od Ravnog do Ravne Posavine, i istakao da Hrvati nikada neće više dozvoliti da sa njima neko drugi vlada. Predsjednik Tuđman je potom pozvao na razboritost i odlučnost, istakavši kako je jučer dogovoreno da se u Mostaru i Travniku organiziraju provincije sukladno Vance-Owenovom planu i da će u tim provincijama guverneri biti Hrvati, naravno, i drugi narodi, prije svih muslimani, sudjelovat će proporcionalno u vlasti. U Zenici kao muslimanskoj provinciji naravno bit će obrnuto. Kazao je i da je jučer dogovoreno da se na razini Bosne i Hercegovine započne sa organiziranjem privremene vlasti kroz koordinacijsko tijelo u kojem će sa hrvatske strane biti Mate Boban, Franjo Boras, Mila Kmadžić, a sa muslimanske Alija Izetbegović, Fikret Abdić, Ejup Ganić. Predsjednik nove privremene vlade također na paritetnoj osnovi bit će, kako je dogovoreno, dr. Jadranko Prlić. Jedan dio muslimanskog vodstva mislio je da se Bosna i Hercegovina može graditi kao unitarna država u kojoj su obećavali doduše građanska prava i građanske slobode, ali hrvatski narod ima dovoljno iskustva sa čitavom bivšom Jugoslavijom, u kome su svim Hrvatima, čitavom hrvatskom narodu obećavali
tobože takva građanska prava i slobode, a to je služilo samo kao zaslon za ugnjetavanje hrvatskog naroda, za režim u kome hrvatskom narodu nije bilo života ni u užoj Hrvatskoj, ni ovdje u Bosni i Hercegovini, zbog čega je morao odlaziti u svijet. Prema tome, Hrvatska je bila zainteresirana za to da se Bosna i Hercegovina, ako želi opstati, uredi tako da hrvatski narod tu ne bude suveren, da na njegovom području nema nikakve druge vlasti doli hrvatske vlasti, da hrvatski čovjek ima pravo i na dvojno državljanstvo, da ima pravo i na hrvatsko državljanstvo, jer je to sastavni dio hrvatskog naroda, jer o vašoj opstojnosti ovdje ovisi i opstojnost Hrvatske države. Na kraju svog govora predsjednik Tuđman je još jednom pozvao sve da se razborito, ali i odlučno priđe ostvarivanju Vensovinovog plana i kao putu za opstanak Bosne i Hercegovine. Nakon Širokog Brijega predsjednik Tuđman je obišao više herceg-bosanskih općina. Prva općina u kojoj se predsjednik Tuđman sa pratnjom zaustavio bio je Ljubuški. Više tisuća žitelja tog grada predsjednika Tuđmana dočekalo je na ulicama. Okupljenima se prigodnom riječju obratio vice Vukojević, a potom i sam predsjednik Tuđman. Među ostalim on je istaknuo ogroman doprinos hercegovačkog stanovništva u obrani kako svog kraja, tako i cijele Hrvatske. Ta država nikada nije niti neće zanemariti ovo stanovništvo, a i dvojno državljanstvo samo je jedan od elemenata koji doprinose zajedništvu, rekao je predsjednik Tuđman. On je izrazio zadovoljstvo putovanjem kroz Hercegovinu na kojem bolje upoznaje ovu zemlju i njezin narod. Jednakom srdačnošću predsjednika Tuđmana pozdravili su i žitelji Gruda. Predsjednik Hrvatske zajednice Herceg-Bosna, Mate Boban, zahvalio je Tuđmanu na posjeti ovom kraju u trenucima kada hrvatski narod ovdje najviše stradava. Prigodnim govorom predsjednik Tuđman i ovdje se obratio okupljenim žiteljima. Ovako je predsjednik Tuđman dočekan u Posušju. Prigodnim govorom predsjednik Tuđman i ovdje se obratio okupljenim žiteljima. Ovako je predsjednik Tuđman dočekan u Posušju. Okupljenim građanima predsjednik se obratio govorom. Izdvajamo. Hrvatska nikad nije bila agresor u Bosni i Hercegovini, ali je dala pomoć Hrvatima u Bosni i Hercegovini u obrani pred velikosrpskom agresijom. Jednako tako naglasio je dr. Tuđman dajemo potporu da osigurate svoju budućnost i u odnosu na one iz redova muslimanskih ekstremista koji bi htjeli nametnuti muslimansku državu. Jednako svečano i srdačno predsjednik je dočekan i u Tomislavgradu, mjestu koje, kako je rekao dr. Tuđman, obilježava stvaranje samostalne kraljevine Hrvatske. S tog je mjesta hercegovačkim Hrvatima predsjednik poručio kako za stvaranje Hrvatske države treba imati srca i hrabrosti, ali i pameti i strpljenja. U stvaranju države nismo imali prijatelja, rekao je, ali smo je stvorili vlastitom pameću i snagom. U ovom raportu iz Hercegovine ima informacija da je danas na bojištima Hercegovine, odnosno u Mostaru, bilo razmjerno mirno. Ima povremenog puškaranja, ali i ova djeca su ilustracija dana. Prispjele trešnje, pa bez obzira na sve, čak i metke, sve nekako mora u svoje vrijeme, tako i trešnje u Mostaru. U Međugorju, kako je sinoć dogovoreno, održani sastanak vojnih dužnosnika na čelu sa Milivojem Petkovićem i Seferom Halilovićem, na kojem je dogovoreno da poslije podne ovi dužnosnici dođu